ekipa, zaustavite sve što radite i pripremite se, jer ono što ću vam sada ispričati su oni trenuci koji nas podsjećaju zašto smo strastveni prema nogometu. Da, govorim o našem Hajduku Split, timu koji je, protiv svega i svih, pokazao što znači imati žar i strast prema onome što radi. Sada, prije nego što zaronimo u ovu epsku priču o prevladavanju, ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvonce, jer nećete htjeti propustiti sljedeće nevjerojatne priče koje samo naš Hajduk može pružiti. Hajdemo! Zamislite scenu, naš tim se suočava ne samo s protivnikom na terenu, već i s poteškoćama izvan njega. Ozljede? Da, imali smo ih. Naš ratnik Mihael Žaper ozlijedio se na istom mjestu gdje se ranije ozlijedio Lovre Kalinić. I što je Hajduk učinio? Predao se. Nikada. Pokazao je da je u teškoćama kada vidimo snagu pravog tima. Mislav Karoglan, naš trener, govorio je o zasluženoj pobjedi i kako je tim ušao u drugo poluvrijeme, pokazujući pravo lice Hajduka. Nisu propustili priliku za postizanje drugog gola, čak i s nekoliko propuštenih prilika na putu. A Žaper? Pa, iako prognoza nije bila najbolja, tim nije ispustio loptu. I ne mogu ne spomenuti našeg mladog Pukštu i Antonija Kalika koji je usput postao omiljen među navijačima i to s razlogom, zar ne? Dominirao je na igri, pokazao da Hajduk ima tim koji zna stvarati i iskoristiti prilike čak i u najtežim uvjetima. Ali ono što doista impresionira je timski duh. Mladi Šimun Hrgović, debitant, govorio je o teškoćama i kako ga je tim prihvatio, pomažući mu da prevlada nervozu prvog nastupa. Da ne spominjemo nevjerojatnu atmosferu koju navijači stvaraju, čineći svaku utakmicu izvan kuće kao da igramo na vlastitom terenu. Dakle, to je to, navijači. Protiv svega i svih, Hajduk nije samo premašio očekivanja, već nam je i dao lekciju o otpornosti, jedinstvu i strasti prema nogometu. Pa što mislite o ovom preokretu? Ostavite svoje reakcije u komentarima i ne zaboravite podijeliti ovaj video sa svima koji, kao i mi, vjeruju do kraja u naš Hajduk Split.